Što je patogene za hipertenzije? Hipertenzija, ili visoki krvni tlak, može biti po život opasna medicinska stanja. Uzrok ili patogene za hipertenzije ovisi o vrsti hipertenzije. Malo se zna o uzroku primarne hipertenzije osim urođenog. Patogene za sekundarne hipertenzije obično uključuje popratna medicinska stanja, sjedeći način života, nezdravu prehranu i strukturne nedostatke. Neki lijekovi mogu uzrokovati visoki krvni tlak, kao i nezakonite droge, alkohol i duhan. Primarna ili esencijalna hipertenzija nema poznatog uzroka. Neki ljudi razvijaju visoki krvni tlak dok stare, Čak i ako nikada nisu pokazali bilo kakvo ponašanje ili zdravstvene probleme za koje se zna da uzrokuju sekundarnu hipertenziju. Neke studije upućuju na to da to može imati veze sa strukturnim abnormalnostima srca, arterija i vena. Kod sekundarne hipertenzije ljudi često nasljeđuju sklonost hipertenziji. U tim slučajevima patogene za hipertenzije može se ubrezati povećanjem težine i neaktivnošću. Ljudi koji su rođeni s diabetesom ili imaju dijabetes izloženi su visokom krvnom tlaku. Budući da bubrezi igraju veliku ulogu u čišćenju krvi, ljudi s neispravnim bubrežnim sustavom mogu razviti hipertenziju. Sedeći način života je dominantna patogene za hipertenzije, kao i prehrana bogata nezdravim masnoćama oba ova čimbenika mogu dovesti do loše cirkulacije i pretilosti, a drugi doprinose visokom krvnom tlaku. Rezanje za sićenih masti, dijelomično hidrogeniranih ulja i transmasti obično sprečava stvaranje opasnih plakova u arterijama. Tijelo vježba pomaže u smanjanju triglicerida ili masti u krvi, što može imati blagotvoran učinak na smanjanje rizika od hipertenzije. Jeden je previše soli također je povezano s patogenezom hipertenzije. Prehrana mnogih ljudi sadrži mnogo više od 500 do 2400 godine mg natrija koje njihova tijela zahtjevaju svaki dan. Natri se često skriva u pakiranoj i prerađenoj hrani. Neke stavke na izbornicima brze hrane sadrže cijelu količinu natrija. Neki ljudi ne obrađuju natriji ispravno, što može dovesti do hipertenzivnog stanja. Premalo kalija u prehrani također je tipična patogena za hipertenzije. Kalij, koji se nalazi u hrani poput banana i avokada, održava razinu natrija u ravnoteži. Ako su razine kalija preniske ili osoba ne može apsorbirati ili obraditi kalij, razine natrija će vjerojatno ostati povišene, što često dovodi do povišenog krvnog tlaka. Lijekovi, kao što su dekongestivi, kontracepcijske pilule i lijekovi za prehladu ponekad mogu postati patogene za hipertenzije. Konzumiranje alkohola i uporaba duhanskih proizvoda također može uzrokovati hipertenziju tijekom vremena. Stimulansi poput amfetamina i kokaina mogu povisiti krvni tlak do opasnih razina.